Najviši rang natjecanja kojeg pratimo u ovoj emisiji, treća nogometna liga Zapad, stigla je do 23. kola. Možemo biti zadovoljni kvalitetom istarskog nogometa, a to je pokazao i Rovinj na svom terenu u utakmici protiv Pomorca. Počelo je golom Kazalca u drugoj, a završilo onim od Tošića u 64. za 3 boda. Susjedni derbi Medulina i Uljanika otišao je na stranu Puležana s minimalnih 0-1 eurogolom Simeunovića u 75. minuti susreta. A kada smo kod eurogolova, Patrik Rabar zabio je za svoju Pazinku vjerojatno najljepši gol u karijeri i to duboko u sudačkoj nadoknadi za Rudar 2, Pazinka 3. 6 golova palo je na gradskom stadionu u Bujama, bod je svojoj momčadi donio Enis Šoškić u 95. minuti, a nije na odmet spomenuti kako je to ujedno bio i treći zgoditak spomenutog igrača na susretu protiv Naprijed. Od susreta iz susjedne županije, Nehaj nije mogao parirati i igračima Vinodola završio je 5-2, Crikvenica je poražena na gostovanju kod Kraljevice, dok je jedini remi bez golova završio na Brnasima gdje je gostovao Cres. Četvrta pobjeda u nizu za 52. Uljanikov bod u prvenstvu i lidersku poziciju. No, još ništa nije gotovo jer u stopu prati Rovinj s 2 boda manje na drugom mjestu. Matematičke šanse za prvo mjesto ima i Vinodol na trećoj poziciji, dok će realnija biti borba za treće mjesto između spomenutog Vinodola i četvrtog Nehaja. Haubjan i Pomorac imaju 35 bodova, odnosno 3 više od Pazinke na sedmoj poziciji. Kreljevica i Cres skupili su 31 bod, dok je Naprijed iz Hreljina na okrugloj 10. poziciji sa 26 bodova. Po 24 boda imaju Rudari Buje, a posljednje dvije ekipe prvenstva su Medulin i Crikvenica. Fenomenalnom partijom protiv Medulina, Milivoj Simeunović preuzeo je lidersku poziciju na tablici strijelaca i sada na kontu ima 14 goditaka. Slijede tri igrača s golom manje, to su Buršić iz Vinodola, Matković iz Pomorca te Juričić iz Rudara. 12 puta protivničke su mreže tresli Tomac i Vejcer. Tri su kola do kraja ovog natjecanja, stoga se polako finiširaju završne pozicije na tablici. Buježi zaostaju 11 bodova za Pomorcem, pa će za njih ovo biti vrlo važan susret kako bi pobjegli od neugodne zone donjeg dijela tablice. Nakon bolnog poraza od Pazinke, Labinjani će rane pokušati zaliječiti pobjedom protiv Fenjeraša u Crikvenici. Napunjena samopouzdanjem, Pazinka će na svom terenu gostiti igrače Medulina, dok će Uljanik nastavak lova za prvo mjesto tražiti protiv Haubjana na Verudi. Uvijek neugodno gostovanje u Senju okusit će igrači Rovinja, dok od ostalih susreta izdvajamo dvoboj Naprijed i Kraljevice, te Cresa i Vinodola. S obzirom na važnost utakmice protiv Haubjana, svoj je sud o toj utakmici za ovu emisiju dao kapetan pulskih brodograditelja. Očekujem tešku utakmicu protiv dobrog protivnika koji se voli nadigravati, no ako želimo postati prvaci moramo pobijediti i od početka ćemo probati nametnuti svoju igru. Ekipa Haubjana ima iskusne igrače, tehnički potkovane, mi trebamo gledati sebe i ako budemo igrali jedni za druge pobijediti ćemo. Trenutno smo svi zdravi, nema izostanaka osim našega kapetana Jokića, atmosfera je dobra, dobro treniramo te se nadam da ćemo biti svi spremni za subotu. Nakon minimalnog poraza od Cresa u prošlom kolu, momčad Blaža Bugarina okrenula se istarskom derbiju protiv susjeda iz Pule, trenutnog lidera prvenstva. Saša Kolić otvoreno je došao po 3 boda, no to je u konačnici izborio uz puno muke jer je Medulin taktički odlično posložio utakmicu. Svoj je veliki dan već u prvoj minuti nagovijestio jedan od najboljih igrača Uljanika ove sezone. Simeunović je tukao, no Patrik Vaganis odlično brani. Umirila se potom igra idućih 20 minuta, sve dok po boku nije probio Dominik Žgomba i pokušao iz nemogućeg kuta savladati vratara Medulina, ostaje 0-0. Uzvratili su domaćini 2 minute kasnije preko Jozefa Lekaja i slobodnog udarca, ali lopta prolazi iznad okvira gola. Do kraja prvog dijela, još je svoju sreću okušao Blend Jagaj, ali i Uljanik ima svog aduta na vratima, Karol Jurak sjajno brani. Drugih 45 minuta bolje otvaraju plavi. Kristijan Batelić pokupio je jednu dugu loptu na polovici Medulina, ali koncentriranje Laganis još jednom intervenira i otklanja opasnost. Veliku priliku Simeunović ima u 53. minuti slobodnog udarca, kada je prvo pogodio živi zid, a zatim slabijom desnom nogom vrlo lukavo pokušao pogoditi danji kut. Bila je to tek proba za Eurogol koji je uslijedio. Ne treba puno trošiti riječi, pustit ćemo vas da pogledate sami gol za nova 3 boda lidera prvenstva i od ovog kola najboljeg strijelca lige. Yeah.
na efektan je način, tako Uljanik nastavio s pobjedama i lov na titulu naslova prvaka, dok je Medulin stigao do 16. poraza u sezoni. Već ovog vikenda brodograditelji će na svom terenu gostiti Halobjan, dok će Medulinci otići na istarski derbi u središte Istre. Nakon tvrde utakmice u Crikvenici i pomalo neočekivanog poraza od 1-0 kod Fenjeraša, Buježi su se okrenuli domaćem dvoboju protiv gostiju iz Hreljina. Zanimljivo je da između ove dvije ekipe već tradicionalno pada puno pogodaka, a tako je bilo i ovog puta kada je ponovljen isti rezultat kao i u njihovom međusobnom susretu u sklopu 10. kola u jesenskom dijelu polusezone. Prvi su na dvoboju zaprijetili gosti, ubacivanje s kornera, obrana Buja čisti, a potom skraćeni korner koji odsjeda na glavi igrača naprijed, ali Božac odlično postavljen. Igrala se 7. minuta kada su miljenici domaćih igrača zdušno zapljeskali, duga lopta, koju obrana bijelih prosljeđuje za Kalizana, a on odmah upošljava Šoškića za 1-0. No, Šoškićev prvi pogodak bio je tek uvertira u ovaj slalom, koji je isti igrač režirao 5 minuta kasnije u stilu Ivice Janice Kostelić, a zatim završnica visoko u prvi kut za 2-0. Ipak gosti se vraćaju u igru preko Ivana Babića u 38. minuti koji je tukao gotovo po sredini gola s 25 metara, ali domaći vratar je dekoncentriran i lopta nakon obrane završava u mreži. Naprijed je do predaha uspio i potpuno poravnati rezultat, pa je nakon ubačaja 16 metara na najbolji mogući način reagirao Lovro Tomljanović koji glavom gađa sami rub gola. Na otvaranju drugog dijela vidjeli smo spornu situaciju koja je mogla rezultirati pokazivanjem na bijelu točku, no pad Erika Peroše, glavni sudac utakmice Luka Milković, nije vidio kao prekršaj. Domaćin je nastavio pritiskati pa lijepi pokušaj izvana vidimo u 61. minuti preko Masima Krizmanića koji lijevom nogom gađa dadnji kut i trese stativu. A fantastičnu obranu upisao je i odmah idući napad mladi Mateo Božac, njegovi su ga suigrači pustili na milost i nemilost, no talent je došao do izražaja. Ipak i takva sjajna obrana zasjenjena je ovim izlaskom s vrata u 65. minuti kada paradom ovaj vratar odbija loptu prema vani, ali tek nakratko jer ista dolazi do Armanda Begića koji nije imao težak zadatak pospremiti loptu u mrežu. Buježi su tada sve karte bacili u napad, nije bilo vremena za čekati novi pogodak pa lijepu priliku vidimo i slobodnog udarca u 83. minuti. Zatresla se prečka nakon ovog snažnog šuta. I onda kada su svi mislili da gosti odnose 3 boda na ovoj utakmici, domaći igrači odigrali su školski polukontru. Lopta je došla do Kalizana koji pada u kaznenom prostoru i to je penal za Buje. Odgovornost je na sebe preuzeo iskusni i dobro raspoloženi Enis Šoškić koji trećim zgoditkom na susretu osigurava svojoj ekipi 1 bod. Bilo je to sve od ovog zanimljivog dvoboja, u konačnici podjela bodova s kojoj mogu biti zadovoljni i jedni i drugi. Iduće kolo Buježi gostuju u Kostreni kod Pomorca, dok će naprijed na svom terenu igrati protiv Kraljevice. Dvoboj koji je privukao na sebe oči nogometne javnosti, prvenstveno jer se radi o tradicionalno vrlo dobrim utakmicama istarskih predstavnika, je onaj između Rudara i Pazinke na Zelenicama. Prije ovog susreta oba su tabora otvoreno najavila borbu za 3 boda, a u tome je u konačnici na nevjerojatan način uspjela Pazinka. No, krenimo mi od početka. Već na startu pišemo priliku domaćinu preko Gabriela Golje, koji iz distance testira svoju sreću, ipak završava preko gola. Uzvratila je uskoro Pazinka, s kapetanom domaće momčadi na leđima napadač plavih tuče, malo pored stative, ostaje 0-0. Rudar je vrlo opasan bio u 20. minuti, odlično dodavanje glavom u prostor za Salihovića, koji iz 2 pokušaja nije uspio matirati Mendikovića na vratima Pazinke. No zato je to pošlo za nogom Ivanu Macanu. Ovaj sjajni napadač još je jednom pokazao koliko mu malo treba za postići pogodak. Ipak veselje je trajalo samo 2 minute, jer je uzvratio na jednaki način Andrea Maružin, koji loptu provlači kroz Blažinu za 1-1. Treba svakako pohvaliti loptu u prostor, odnosno asistenciju Majkola Prenca. Domaćin se još nije oporavio od primljenog gola, a 2 minute kasnije njegova se mreža ponovno trese. Ovog puta Nikola Ivetac koristi što je pušten potpuno sam na rubu 16 metara i pogađa malu mrežicu lijeve strane gola.
No, domaćin se uskoro pribrao. Ponajbolji pojedinac na terenu Ivan Macan i njegovi ubojiti instinkt još je jednom došao do izražaja u 38. minuti za potpuni povratak u rezultatski egal. Do kraja prvog dijela još su zeleno-crni mogli u dva navrata zatresti mrežu gostiju. Prvo je dvostruki strijelac tražio zgoditak u prvi kut Brani Mendiković, da bi potom Ivan Macan tražio i daljnji kut s ruba kaznenog prostora, a lopta završava tik uz vratnicu. Drugi dio nastavlja se pritisak Rudara koji je pošto poto želio pobjedu. Sjajno je u ovoj prilici tukao Macan, zatresla se prečka Pazinke. Nije se stalo samo na tome, Macan je ovog puta asistent odlučio biti Paolo Juričiću, no to nije dopustio Mendiković odličnim postavljanjem. I zadnja prilika za domaćina uslijedila je 4 minute kasnije, kada Mendiković brani odličan pokušaj u prvi kut. Uslijedilo je potom razdoblje dominacije Pazinke kojoj pišemo tri velike šanse. Ponajprije treba istaknuti ovaj udarac koji je pogodio mrežu, ali i s vanjske strane. Zatim solo prodor Andreja Maružina i ponovljenu šansu Prenca, u oba slučaja Božina odlično reagira da bi treća prilika doista bila sretna za goste. Igrala se 94. minuta, a loptu prima Patrik Rabar i s 30 metara postiže jedan od najljepših golova sezone za veliko slavlje plavih i veliku tugu zeleno-crnih. Time smo došli do kraja ovog dvoboja koji je sretno i spretno otišao na stranu ekipe iz središta Istre. Iduće kolo Pazinka će na svom terenu gostiti predstavnika s juga Istre, dok će Rudar otići po 3 boda na teren Fenjeraša iz Crkvenice. Uvijek zanimljiva četvrta nogometna liga skupine Rijeka i prošlog vikenda pokazala svoj čar. Mogli smo vidjeti u prosjeku više od 3 pogotka po susretu, a u takvim okolnostima upisane su 3 pobjede domaćina, 2 remija te po 2 pobjede gostiju. Istarski predstavnici imali su samo gostujuće susrete, a najbolje je prošao Žminj koji je sa 6-1 pobjedio Fenjeraša iz Lovrana uz po 2 zgoditka Lepinjice i Pamića, a jedan su dodali Damjanić iz Gomba. Mladost iz Fažane izgubila je na gostovanju kod Gospića 3-0, dok je Funtana odigrala odličnu utakmicu protiv lidera prvenstva i kući se vratila s 1 bodom. Drugoplasirani igrači Banjola nastavljaju s odličnim igrama, ovog puta poker golova završio je u mreži Drage, dok je Umag 1 bod u svojim nogama imao sve do 87. minute kada je Kvapan pogodio za Lokomotivu. Spomenimo i kako su Klana i Borac remizirali uz rezultat 1-1, dok je Novalja bila bolja od Otočca sa 3:1. Omišalj je remijem protiv Funtane propustio proslaviti naslov prvaka, pa sada ima 9 bodova prednosti ispred drugoplasiranih Banjola, a recimo i kako su do kraja prvenstva svega 3 utakmice. Velika će borba stoga biti i za drugo mjesto na koje pretendira treće plasirana Novalja. Lokomotiva ima bod manji od Novalje i nalazi se na 4. mjestu, dok je Umag peta momčad prvenstva s 38 bodova, odnosno 3 više od Funtane i 4 više od Otočca. Sredinu tablice drži Gospić s 26 bodova, ali mu za vrat pušu Borac i Draga sa 25 bodova, te probuđena momčad Žminja. Klana je na 12. poziciji s 19 bodova, Mladost ima 18, dok je Lovran posljednja ekipa prvenstva sa 11 bodova. Ahmad Šarbini prošlo kolo nije pogodio mrežu pa je ostao na 28 zgoditaka, no i dalje drži prvu poziciju sa 7 golova prednosti ispred Pičuljana iz Lokomotive. Jedan gol manje na 3. mjestu zabio je Domagoj Pretenjača iz Omišlja, dok su 13 puta pljesak s tribina zaradili Lepinjica i Župan. Polako ulazimo u završnicu naporne sezone. Ostala su još 3 kola do kraja, a ovo 24. može biti vrlo važno za istarske predstavnike. Nakon minimalnog poraza od Lokomotive, Umag se okreće domaćem dvoboju protiv 3. plasirane Novalje. Pobjedom bi ova sjajna momčad sa sjevera Istre stigla na samo 5 bodova za ostatka za Novaljom. No, derbi kola igra se u Banjolama. Uz prijenos uživo, na ovom kanalu možete pratiti susret prve i druge momčadi prvenstva. Želi momčad Banjola osvojiti naslov prvaka, moraju pobijediti Omišalj, u suprotnom gosti će na jugu Istre proslaviti osvajanje prvenstva. No, i Funtana igra važan susret. Dolazi uvijek neugodan Gospić, a i tu utakmicu možete pratiti uživo uz Semperfi Streams. Na Olivi kod Mladosti gostuje Fenjeraš iz Lovrana, a Žminj će treću pobjedu u nizu pokušati upisati protiv Klane. Zaključno u susjednoj županiji igraju Borac i Lokomotiva te Otočac i Draga. Kakva je atmosfera u Žminju te hoće li upisati treću pobjedu u nizu, najavio je Marko Orbanić.
Konačno nas je otpustio grč oko ostanka u ligi. Iako ne znamo ispada li jedan, dva ili četiri kluba, nama je sada pogled usmjeren prema osmom mjestu, a prva stepenica prema tome nam je klana. Biti ćemo lišeni usluga Damjanića koji je kartoniran, ali kadar nam je široki, imamo puno mladih igrača željnih dokazivanja, pa vjerujem u pobjedu kojom ćemo ponovno razveseliti žminsku publiku. Ekipa je motivirana da osvoji tri boda. Najviši rang županjskog natjecanja ponudila nam je prošao vikenda čak 4 remija u 7 odigranih utakmica, a dvije pobjede su otišle na stranu domaćina dok je gost slavio u samo jednoj utakmici. Lider prvenstva zaustavljen je na svojoj šaraji s goditkom Ivana Bana u 88. minuti susreta. Istra iz Pule stigla je do 11. pobjede u prvenstvu s minimalnih 1-0 protiv Vodnjana, opet je pogodio Adrian Beriša i to minutu prije kraja regularnog dijela utakmice. Susret bez pogodaka završio je na Fortinu između Štinjana i Smoljanci Sloboda, dok je Fenjeraš iznenadio goste iz Rovinskog Sela i preko Dobrića i De Souze stigao do 3 boda. Na pulskom Tivoliju još jedan remi, domaćin se spasio golom Noe Parisa u sudačkoj nadoknadi drugog dijela dvoboja. Muntić je pak poveo 2-0 na gostovanju u Vrsaru, no domaćin se vratio u drugom dijelu pa je utakmica završila podjelom bodova. Zaključno, Dajla je zaustavljena nakon niza od 8 utakmica neporaženosti, bolji su bili igrači Fatosa Hođu u Vinežu. Igrači Dajle propustili su se približiti lideru prvenstva na samo 4 boda razlike zbog poraza u prošlom kolu. Tako Ližnjan i dalje drži prvu poziciju, ali sa 6 bodova prednosti ispred spomenute Dajle. Na trećem je mjesto Štinjan sa 42 boda, dok su sa Vicentini stigli do okruglih 40. Peta momčad prvenstva je Vodnjan sa 36 bodova, isto koliko ima i Istra iz Pule na poziciji ispod. Bod manje imaju Marčana i Vrsar, dok je Iskra na 33. bodu u 22 utakmice. Mladost je dalje na 10. mjestu, potpičena 11. dok su posljednje tri ekipe Beli Vrh, Muntić i Rabac. Bit će zanimljivo kako na vrhu, tako i na dnu prvenstvene tablice u preostalim kolima. Trešnjić i dalje drži prvu poziciju na tablici strjelaca, no Kontošić iz Ližnjana se opasno približava sa 14 pogodaka na kontu. Po 2 zgoditka manje dali su Marin Sić iz Vodnjana, Saša Urošević iz Ližnjana te Adrian Beriša iz Istre Pula. U idućem 23. kolu prve županijske nogometne lige očekuju nas zanimljivi dvoboji. Prvo ćemo u subotu 11. svibnja pogledati tri utakmice. Tako će igrači Rapca na svojoj Maslenici pokušati stići do drugog uzastopnog troboda protiv Velog Vrha, dok će Vodnjanci nakon neugodnog poraza u prošlom kolu ovog puta otići na Suhaču u Svet Vinčenat. Istra iz Pule i Vrsar igraju vrlo važan susret na Fortinu, dan kasnije u jutarnjem terminu igraju Marčana i Potpičan, dok će nakon Finu snage sučeliti Mladost i Iskra. Može li Dajla nakon utakmice u kupu protiv Banjola pronaći snage za derbi protiv Štinjana, te hoće li Div iz Montića zaprijetiti lideru prvenstva, saznajte već ovog vikenda. A mi smo najavu važne utakmice ovog kola zatražili od poznatog istarskog trenera. Obje su momčadi zadovoljne sa postignutim u tekućoj sezoni. Ni domaćin ni mi nemamo razloga za bilo kakvo nezadovoljstvo, pa nema razloga da ne odigramo utakmicu, za prste polizati. Nakon teškog razdoblja prošle sezone, Veli Vrh je smogao snage i odlučio se boriti s najboljim klubovima prve županijske nogometne lige. I tomu ne ide loše, ostanak u ligi je vrlo vjerojatan, a za to je zaslužan i ovaj veliki bod u susretu protiv Potpična koji je osiguran u posljednjim sekundama utakmice. No, krenimo od dvostruke šanse na početku dvoboja. Prvo Vito Radola snažno tuče nakon ubacivanja i trese gredu, da bi potom odbijanac Perković petom poslao za Mihajla Marasa, kojom udarac u prvi kut brani Aničić. Domaćin je nastavio opsadu gola gostiju, Perković umalo asistent iz prethodne akcije, ovdje je prizemnom loptom pokušao matirati Aničića koji odlično postavljen otklanja opasnost. I onda kada ne iskoristite takve prilike stigne kazna. Kasni se na dodavanje glavom u sredinu, lopta seli na desnu polovicu pa oštra asistencija čuva je na drugu stativu za Slađana Simića koji postavlja glavu za 0-1. Ubacio domaćin u brzinu više i do predaha vezao dvije šanse. Najprije Bevijakva tražio pogodak u prvi kut, lopta prolazi pored vratnice, da bismo zatim upisali i ovaj izlazak Aničića koji brani pokušaj iz blizine. Drugih 45 minuta odlično otvaraju naranđasti, ali Aničić nastavlja nizati obrane. Ovog puta tukao je Vito Radola, ponovno nema gola.
Domaćin se zatim prepustio solo pokušaju Bevijakve koji je s loptom ušao u kazneni prostor gostiju, no Aničić pod ko zna koji put na visini zadatka. Gosti su nakratko zaprijetili u 75. minuti kada Almir Fejzić desnom nogom traži pogodak u desni kut, ali udarac je ipak nedovoljno precizan za ugroziti gol domaćina. I onda igrala se 91. minuta kada je Aničić napokon kapitulirao. Ubacivanje s kuta, obrana zeleno-crnih loše reagira, a to na najbolji način koristi Noah Paris koji zakucava visoko u mreži, očito je to jedini način za savladati sjajnog vratara Potpična. No, treba istaknuti i ovu veliku priliku domaćina koji je mogao uzeti puni plijen u ovom dvoboju, ali na scenu još jednom stupa toliko puta spominjani vratar i čuva jedan bod svojoj ekipi. Stigli smo tako do kraja ovog izvještaja. U konačnici podjela bodova, reći će neki nezasluženo, ali nogomet je takav. Iduće kolo Velovršani putuju u Rabac preporođenom Fenjerašu, dok će Potpičanci na još jedno gostovanje, ovog puta kod polufinalista Kupa Istre u Marčanu. Epitet derbija 22. kola najvišeg ranga županijskog natjecanja opravdano je ponijela utakmica Štinjana i Smoljanci Sloboda, odnosno treće i četvrte momčadi prvenstva između kojih je samo dva boda razlike. Znali su to i treneri obje ekipe, pa su u utakmicu ušli vrlo oprezno, a tako se taktičko nadmudrivanje nastavilo kroz svih 90 minuta. Prvu prijetnju na susretu vidjeli smo od Ramadanija u 8. minuti. Ovaj odlični igrač izveo je kombinaciju s kornera, a potom svoju sreću kušao udarcem iz kosa, no nije to bilo opasno po gol gostiju. Puno bliže okviru gola bio je Preočec 20 minuta kasnije, nakon malog nogometnog flipera na rubu kaznenog prostora, no brani takav pokušaj Tomišić na vratima Smoljanci Sloboda. Isti je vratar primoran na intervenciju i u 41. minuti, kada je udarac skinuo najboljem strijelcu lige, a Trešnjić niti u ponovljenoj prilici nije uspio pronaći put do mreže gostujuće momčadi. Dvije minute kasnije, isto je pokušao i Frane Jelinić, nakon što gostujuća obrana glavom odbija ubacivanje u kazneni prostor, lopta prolazi u konačnici pored stative. Na prvi udarac sa Vičentina čekali smo do početka druge polovice dvoboja. Antonio Vuzem pokušao je s distance, ali lak je to pljen za do tada besposlenog Ivana Draguna. Zanimljiv trenutak vidjeli smo u 60. minuti. Poznato ime velikih travnjaka Dejan Perković pocrvenio je nakon prigovora, pa su tako na klupi s pravom ulaska u igru ostala samo trojica igrača gostiju. Do zgoditka su sa Vičentini mogli doći u 67. minuti. Matija Mišan lijepo se prevukao do lopte između branića crveno-crnih, no na scenu još jednom stupa Ivan Dragun, ostaje 0-0. Do kraja utakmice, vrijedno spomena, ostalo je još i ovo prebacivanje Vuzema iz kornera za Doblanovića, koji u konačnici ostaje kratak i to je sve od ovog susreta. Podjela bodova u konačnici najpravednija, a s njom mogu biti zadovoljni i jedni i drugi. Pobjedama se Štinjan može vratiti iduće kolo na teškom gostovanju u derbiju kola protiv drugoplasirane Dajle, dok će tri boda tražiti i sa Vičentini na svojoj suhači protiv momčadi Vodnjana. Teško je bilo što zamjeriti igračima Mladosti ove polusezone. Posljednje četiri utakmice na kontu, tri pobjede i jedan poraz, zbog čega su primili brojne pohvale na račun svoje igre. Nošeni takvim pozitivnim valom stigli su u Rabac kod posljednje momčadi lige i svi su smatrali da Fenjeraš više nema šansi za ubrati bodove. No, ekipa s Maslenice pokazala je da njeno stanje na tablici nije realan odraz kvalitete i uzela tri boda koje daju kakvu takvu šansu za ostanak u ligi. Na samom početku Mladost je zaprijetila s gotovo polovice terena. Nije to bilo loše, ali završava iznad gola. Puno bliže pogotku bili su u ovoj prilici, opasna lopta prema Moskatelu, ali ponajbolji vratar lige to odlično hvata i čuva svoj gol. No, niti ovaj sjajni vratar ništa nije mogao na ovaj bljesak talenta i lucidnosti Raymonda Dobrića u 44. minuti, kada je domaćin poveo 1-0. Drugo poluvrijeme bolje otvaraju plavo-bijeli. Odlična lopta u prostor koja u konačnici prolazi odmah pored gola. U međuvremenu je pao gol Mladosti preko Kastratija, a budući da nije snimljen, prikazat ćemo odmah pogodak De Souze 3 minute kasnije. Još je jedno Mladosti presudilo loše postavljanje u fazi obrane. Mogao je Rabac odmah napad kasnije do novog gola. Istrčao je Raymond Dobrić pred Moskatela, no nedostajalo je ipak koncentracije u ovom pokušaju. I onda točku na i u 88. postavlja isti igrač svojim drugim zgoditkom. Previše ovdje prostora pušteno domaćim igračima koji su to iskoristili na najbolji mogući način. Gol!
Velika 3 boda Rapca za njihovu treću pobjedu u sezoni, kojom se lakše diše pred idući susret s Velim Vrhom još jednom na Maslenici. S druge strane, Mladost će Gorak Okus ovog poraza pokušati isprati na svom terenu protiv Iskre iz Vineža. Donedavni fenjeraš prvenstva iz Montića znatno je digao formu, zaredao nekoliko sjajnih predstava i odmaknuo se od posljednjeg mjesta tablice. U takvoj situaciji, silno motivirani da ostanu u prvenstvu, stigli su na noge ekipi Vrsara koja ih je u prvih 45 minuta podcijenila da bi se u drugih 45 minuta pokazala u pravom svjetlu, što je značilo podjelu bodova. A mi ćemo odmah izvještaj otvoriti pogotkom. Igrač poznat po sjajnoj tehnici još je jednom pokazao svoj talent na velikim travnjacima i to iz slobodnog udarca. Igrala se 20. minuta kada Elvir Husarić trese mrežu Vrsara i pogađa golmanov kut za 0:1. Zeleno-žuti su do drugog gola mogli stići nekoliko minuta kasnije, nakon lijepe kombinacije za Husarića, koji u solo pokušaju traži pogodak u prvi kut, no brani Stipanov. Ipak ni ovaj odlični vratar ništa nije mogao nakon pola sata igre. Postoji li uopće vratar koji može predvidjeti ovakvu lakoću zabijanja gola od strane Rakovića? Iako je domaćin tvrdio da lopta nije prešla gol liniju, rezolutni Edin Šehić nije se dao smesti. Do kraja poluvremena opisali smo još i ovu priliku domaće momčadi iz prekida, ali Crljenica je loptu samo hladno ispratio pogledom u gol out. Kao što smo uvodno rekli, nastavak dvoboja ponudio je puno bolju igru plavo-bijelih. Vidjeli smo to i na početku drugog dijela, kada je kapetan Matošević glavom tražio daljnji kut, ali loptu prebacio preko gola. Zaprijetili su nakratko gosti, no nedostajalo je preciznosti Antonija Gračića u ovom pokušaju. Domaćin je zatim potpuno preuzeo inicijativu na terenu. Prvo je Šverko uposlio Pavičića kojem udarac brani raspoloženi Crljenica, da bi isti vratar s lakoćom uhvatio i ovaj udarac s distance. No, zeleno-žuti su evidentno pali u igri, a to je iskoristio Sivano Šverko sjajnim udarcem s ruba kaznenog prostora u prvi kut. Ivan Naumov, džoker s klupe Timona Gjumića, u igru je ušao u 68. minuti, a samo 60 sekundi kasnije postiže pogodak za 2-2. Treba ovdje pohvaliti i odličan prolazak i dodavanje kapetana Matoševića. Ipak, gosti su sve karte u svojim rukama imali pred kraj dvoboja, koji je mogao otići na njihovu stranu da se kojim slučajem realizirao ovaj korner, no sreća nije bila na njihovoj strani. Izvještaj ćemo završiti ovim startom u kojem se tražio penal. Sudac Šehić dosudio je kraj i to je bilo sve od ovog dvoboja. Montić je tako stigao do 11. boda, dok je Vrsara ostao na 8. mjestu sa 38 bodova. Iduće kolo donosi sraz Montića i Ližnjana na Grabri, dok će Vrsar snage sučeliti sa Istrom na Fortinu. Prelazimo u rang niže županijskog natjecanja u kojem se lome koplja za što bolje pozicije uz popriličnu efikasnost u broju zabijenih golova. Tako je prošlog vikenda mreža zatresena čak 36 puta, odnosno više od 5 puta po susretu. Div iz predgrađa Pule vratio se pobjedama, na umjetnoj travi Aldo Trozine pala je Istra i Stara s 2-0. 7 golova vidjeli smo u Kanfanaru gdje je domaćin na poluvremenu gubio 3-0, a na kraju je završilo 2:5. Velika 3 boda upisala je momčad Kaštelir Labinci protiv Albanona, zabili su Valentić i Kos. I Puris može slaviti 3-0 protiv Petrovije uz hat-trick Lorisa Franjula. Pomjanje je poker golova upisao protiv Vižinade, a i na toj smo utakmici vidjeli hat-trick onaj Salmina Jusufija. Najviše golova palo je u Višnjanu, čak 7 golova dobio je lider prvenstva uz nevjerojatna 2 hat-tricka i to Banka i Vučetića te 4 žuta kartona. Zaključno 6 golova palo je u Bertonigli, domaćin je poveo 2-0 protiv Buzeta, koji je u drugom poluvremenu okrenuo rezultat u svoju korist i upisao nova 3 boda. Sjajan rezultatski vikend iza nas još jednom nam je donio promjenu na vrhu tablice. Novi stari lider ponovno je momčad Arne Peruški, koja sada Peroju bježi za 1 bod. Na treće mjesto skočio momčad Višnjana s 40 bodova i sada bježi Kanfanaru također za 1 bod. Momjan je peta momčad prvenstva, Istra i Stara ima 3 boda manje na 6. poziciji, dok je Petrovija ostala na 30 bodova. Preokret u prošlom kolu Buzetu je donio 29. bod, te sada ima 2 boda više od Kaštelir Labinci. Brtonigla Nova Vas je na 24, Puris na 23, a Valdebek i Vižinada na 22 boda. Posljednja ekipa je dalje Valbadon sa 19 bodova.
Hat-trik Vučetića donio mu je 28. prvenstveni gol ovog vikenda, no i Banko iz Višnjana uzvratio na jednaki način pa je stigao do okruglog 20. gola. Na trećem su mjestu Sandi Križman iz Kanfanara te Paolo Ritoša iz Vižinade, dok je jedan gol manje zabio Matija Kraljević iz Peroja. Može li iduće 23. kolo golovima biti plodonosniji od prethodnog, odmah u subotu? Dobra naznaka tome bit će utakmice Kaštelir Labinci Valdebeka te Petrovije i Kanfanara. Jutarnjom marendom uz Arne Peruški i Istru i Stara započet ćemo idući dan, a u popodnevnom terminu prave poslastice. Valmanon na Bimbijanama dočekuje Brtonigu Nova Vas, treće plasirani Višnjan putuje u Buzet, dok će donedavni lider prvenstva na teško gostovanje na Brec. Zaključno, Vižinada neće imati lagan zadatak na uvijek neugodnom gostovanju u Svetom Petru u šumi. Utakmica u Valbendonu, protivnik po meni kvalitetom sigurno ne za poziciju na kojoj se nalaze, sa par veoma dobrih i iskusnih igrača koji su igrali i u višim rangovima. Domaćin koji je od 19 bodova ukupno, 12 osvojio kod kuće. Očekujemo tvrdu utakmicu u koju uz neke promjene u sastavu i stožeru, idemo na 3 boda, mirno i bez pritiska pa neka bolji pobjedi. Osamnaesto kolo treće županijske nogometne lige skupine Sjever donijelo nam je prosjek od 5 golova po susretu, a najviše ih je palo u Livadama, gdje istoimeni domaćin nije mogao parirati budućem putniku u viši rang natjecanja iz Novigrada. Završilo je 0-8, a u listu strjelaca upisala su se sedmorica igrača. U Juricanima prava nogometna fešta, koja je otišla na stranu Marušići s 3-0, iako je domaćin imao svoje prilike koje nije iskoristio. Zaključno, Moela i Grožnjan Opretalj odigrali su tvrdih 45 minuta, nakon čega se kočnica otpustila, a sreća otišla na stranu domaćina koji je 3 gola zabio u 4 minute i tako riješio pitanje pobjednika. Novigrad je sve bliže željenom cilju, a sada sa 41 bodom i utakmicom manje bježi 5 bodova drugoplasiranoj ekipi Marušići. Na trećem mjestu momčad Babići uz 29 bodova, 6 više od Galeba na četvrtoj poziciji. Livade imaju 14 bodova, Mojela upola toliko na predzadnjem mjestu, dok je Gržnjan Opretalj i dalje posljednja ekipa natjecanja sa 4 boda. 24 zgoditka u dosadašnjem dijelu prvenstva, to je rezime prvog topnika lige iz Babići. Po 15 puta njihove su lopte završavale u mreži protivnika, tako Prpić i Kapular iz Novigrada dijele drugo mjesto. 2 gola manje zabio je Cupin, dok su 11 puta slavili Mijatović i Đurđević. Devetnaesto kolo bit će odigrano ovog vikenda, s time da se na Lacu Novigrad susreće u subotu s Galebom. Dan kasnije Marušići na svom terenu igraju derbi kola proti Babići, dok će iduće kolo zaključiti u Svetoj Mariji na Krasu Grožnjan Opretalj i ekipa Livada. Derbi kola između Marušići i Babići za ovu emisiju najavio talentirani igrač gostiju. Očekuje nas teško gostovanje u nedjelju u Marušićima. Protivnik koji nas je oba puta do sada pobjedio, tako da se do vikenda moramo maksimalno pripremiti. U posljednja dva kola imali smo problem sa nekoliko izostanaka, ali ti igrači bi trebali biti dostupni za ovu utakmicu. Treniramo jako dobro uz trenera Elvisa i u ekipi vlada pozitivna energija, tako da sa tim pristupom mislimo nastaviti i uloviti nova 3 boda. U prvom kolu lige za play-off trećeg ranga županijskog natjecanja skupine Jug upisali smo 2 dvoboja, i to između Raše i Barbana te Poleta i Jedinstva Omladinac. Prvi susret na gradskom stadionu u Raši donio je malonogometni rezultat 6:5 u korist domaćina. Mulović 2 i Miljković 4 gola, to je rezime pobjede Raše, dok su za Barban zabijali Bulić, Dobran, Frančula i Ščević. Na utakmici u Snašićima Jedinstvo Omladinac nije moglo parirati Poletu, za kojeg su trobo donijeli Pliško i Mikleuš. S druge strane, u ligi za play-out, Plomin je nadigran na svom terenu od onedavnog Fenjeraša Šišana, koji je stigao do druge pobjede u sezoni preskočivši Manjadvorce, koji su u Galižani savladani od istoimenog domaćina rezultatom 3-1, iako su rano poveli preko Benčića. Na tablici vodi Cement sa 39 bodova i utakmicom manje ispred Raše na drugoj poziciji, dok je Polet treća momčad lige za play-off sa 33 boda. Po 27 bodova skupili su Jedinstvo Omladinac i Barban, koji se tako nalaze na 4. odnosno 5. mjestu.
Donji dio tablice čini ligu za play-out, a tu je najbolji Plomin koji je ostao na 17 bodova, no na istoj je bodovnoj razini sada s Galižanom koja je upisala pobjedu u prošlom kolu. Posljednje dvije ekipe Šišani i Manjadvorci zamijenili su se u poretku, pa je klub iz Manjadvorci sada posljednja momčad prvenstva. Kada smo prije nekoliko emisija naveli da je Mateo Miljković igrač za najmanje 20 golova u ligi, prošao smo vikenda za to i dobili potvrdu. Ipak njegov klubski kolega Mulavdić također zaslužuje pohvale, a trenutno je na brojci 13. Frančula iz Barbana ima 11, dok su 10 puta protivničke mreže tresli Benazić i Sedijaj. U idućem kolu lige za play-off razigravat će Jedinstvo Mladinac i Raša u Nedešćini, a u utakmicama se vraća lider prvenstva koji je pauzirao prošlo kolo. Ovog puta dvoboj ih vodi na Mrzlicu kod Barvana. Drugo kolo lige za play-out igra se kroz subotu i nedjelju, prvi dan u Krnici susret Manjadvorci i Plomina, dok će dan kasnije snage ukrstiti Šišani Galižana. Važnost utakmice Raše u Nedešćini najavio je njihov kapetan i jedan od najboljih igrača lige. U pripremi za predstojeću utakmicu u gostima želimo naglasiti da nećemo mijenjati našu strategiju. Smatramo da smo u dobroj formi i da imamo velike šanse za pobjedu ako pristupimo utakmici spremni i motivirani. Protivnik nam je dobro poznat, pa nema nekih nepoznanica. Očekujemo fer i korektnu igru, te da pobjedi bolja ekipa. Nadam se da će svi naši igrači biti 100% spremni, a posebno ističem obranu koja može biti ključna za našu pobjedu. A ovog nam je tjedna i kup Istre stigao do polufinala. Utorak je na rasporedu bio dvoboj Marčane i Jadrana, dok je jučer odigrana i druga utakmica ona između Dajle i Banjola. Marčana je muški pristupila bez puno kalkulacija željna pobjeda i povijesnog plasmana u finale kupa, no porečki drugoligaš ozbiljno je shvatio ovu utakmicu i bez podcjenjivanja pobjedio 6:2. Po dva zgoditka za goste zabili su Paolo Mateoni i Mate Ivetić, a jedan su dodali Kamga i Abdullah Al-Rakaf. Za Marčance precizni su bili Antonio Šterpin te Mateo Petrović. Što se tiče utakmice Dajle i Banjola, uz izravan prijenos na ovom YouTube kanalu gledatelji su mogli pratiti taktički vrlo dobro postavljen dvoboj s obje strane, a unatoč brojnim prilikama kako domaćina tako i gosta, jedino je ubacivanje s kornera u 26. minuti rezultiralo pogotkom Marina Filipovića. Finale kupa stoga se igra između Banjola i Jadrana iz Poreča, a susreti na rasporedu na stadionu Aldo Druzina u Puli 21. svibnja od 18 sati. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan. Slikom smo u Dajli gdje je danas na rasporedu polufinalna utakmica Kupa Istre između domaćina sa sjevera Istre, nogometnog kluba Dajle, i gostiju s juga Istarskog poluotoka, nogometnog kluba Banjole. Biće to njihov prvi međusobni susret u povijesti, to odmah u jednoj od najvažnijih utakmica sezone. Ulog je velik, svjetlo pozornice pulskog stadiona Aldo Druzine su spremna i još se četa ko će od pobjednika ovog dvoboja zaigrati finale protiv porečkog Jadrana koji jučer savladao Marčanu. Hoće li ovdje stići Čuk na desnoj strani, ali teško je na taj način doći do opta. Jedna greška, sada može li to iskoristiti? Dajla nije uspjela Dajla iskoristiti. Došao je do udarca Dorijan Jalušić nakon greške gostujućeg vratara Tepšića. Pomalo atipična greška. Rijetko smo to viđali u njegovom stilu. Lijepo se oslobađa Matošević, ide se na drugu stranu, da vidimo ovo može biti opasno i ovo je udarac Stativa. Stativa odlazi u goal out, sjajan ovdje pokušaj na lijevoj strani i ono što sam prije govorio, u dva dodavanja otvara se višak u napadu Dajle i upravo se to i dogodilo. Matošević se sjajno tamo oslobodio i odmah dodao na lijevu stranu i bio je to udarac. Prethodni pokušaj išao je na drugu stativu, hoće li sada nešto Miškolin promijeniti i ne, ipak se ide u sredinu i tamo je pogodak! Tamo je pogodak Marin Filipović! Drugi pokušaj ovog puta uspješno i to Banjole vode 1-0. 26. minuta, Marin Filipović. Pustit će nam to režija u usporenoj snimci, visoki ovdje skok Marina Filipovića glavom i to je neobranjivo za dotada sjajnog Novakovića. Ubacit će ovu loptu Vedran Bašić, da vidimo koga će tražiti Bašić. Ide se na drugu stranu i lopta dolazi ovdje do sjajno, je li to gol, je li to gol? Traži se ovdje da je lopta prešla tu liniju. Čuk odlično
postavljen. Ide se na ubacivanje unutra, odlično primanje tamo Miškulina, ali to je ipak podignuta zastavica, nedozvoljena pozicija Miškulina, nema pogotka, ostaje 0-1 na semaforu. Hoće li ovog puta ići na prvu ili eventualno na drugu stativu, sada ćemo vidjeti, šalje se tamo ipak u sredinu i to je još jedan sjajan pokušaj ovdje kapetana Ćosića, međutim velike, velike pohvale idu i vrataru Novakoviću. Odlična obrana Aleksandra Novakovića. Salihović, kombinacija sa Antanaskovićem. Ide se na lijepa duga lopta za Hajrovakovića. Hajrovaković ovdje izbija sa, može li matirati ovdje, međutim brani Novaković. Novaković je igrač koji drži u igri ekipu Dajle. Vidjeli smo koliko su opasni igrači Banjola, da vidimo može li to sada ponoviti. Gostujuća momčad i može, ali odlično brani ovdje Novaković. Može li sad nešto i Dajla napraviti tamo po desnoj strani. Gržetić je kod lopte, dugovara ovdje Gržetić i na drugu stranu. I ovo je velika prilika bila preko Ivana Matoševića, koji nije na najbolji način zahvatio tu loptu i možemo reći slobodno najbolja prilika u drugom poluvremenu. Pokazalo je to režija koliko je blizu bilo. Korner, ipak u konačnici Novaković izlazi sa svojih vrata. Dodaje odmah Novaković za Gržetića. Gržetić je ovdje pretrpio čisti žuti karton, ali pustio je Sandi Ormanić. I evo ga još jedan start. Čini se dva žuta kartona bi sad bilo nužno podijeliti. Salihović je na svijeća na desnu polovicu i Sandi Orbanić sudi kraj ovog dvoboja. Cijenjeni gledatelji, hvala vam što ste bili s nama. Banjole su prošle u finale Kupa Istre, pobjedivši Dajlu 1-0 s goditkom Marina Filipovića. Treba odati doista priznanje i Dajli i Banjolama. Sigurno ste barem jednom čuli da se nogomet igra zbog navijača. Svaki klub ima svoje navijače, odnosno ljude koji su se identificirali s klubom i uživaju kada njihov omiljeni klub pobjeđuje, ali isto tako poštuju sportsku i fair igru i nerijetko postaju 12. igrač koji daje dodatnu snagu na terenu i izvan njega. A mi smo se za potrebe ove emisije pozabavili razvojem navijačkih skupina u Istri. Krećemo od središta Istre. Nogometni klub Pazinha je nedavno proslavio 75 godina svoga djelovanja, a birane riječi prilikom velike obljetnice 70 godina postojanja posvetio je i svojim navijačima koji su organizirani kao Pazinska plava legija. Zanimljivo je istaknuti da se s organiziranim navijanjem krenulo još 1988. godine, što je kasnije posebno dolazilo do izražaja kada je Pazinka nizala odlične rezultate u najvišem rangu hrvatskog prvenstva. I danas se na utakmicama Pazinke često vide plavo-bijeli transparenti, a u sjećanju starih navijača ostaje utakmica Uljanika i Pazinke u Puli, kada se na stadionu Veruda okupilo preko 1000 ljubitelja kluba iz glavnog grada Istre. Nije na odmet spomenuti i kako se nerijetko u izvještajima s utakmica otvoreno hvalila atmosfera koja je na stadionima stvarala ova navijačka skupina. Krenimo nešto sjevernije. Vjernost prema Jadranu i Poreću, koja traje preko 35 godina, ne može proći bez spominjanja Šajeta Boysa. Već godinama imaju nekoliko navijačkih himni te oslikanih zidova posvećenih svojoj navijačkoj skupini i nogometnom klubu na nekoliko mjesta u gradu, poput mnogih većih hrvatskih navijačkih skupina. Poznati po gromoglasnoj podršci i prepoznatljivim koreografijama koje nikoga ne ostavljaju ravnodušima, ova navijačka skupina često je hvaljena i po brojnim humanitarnim aktivnostima. Danas prate svoj klub u drugoj nogometnoj ligi i tako ostaju prepoznatljivi i izvan granica Istarske županije. Put prema jugu vodi nas do općine Fažana, gdje djeluje nogometni klub Mladost, a njihovi navijači s organiziranim djelovanjem kreću još 1989. godine. Službenog naziva piromani, kako i sugerira njihov vatreni naziv, nerijetko su koreografijama i pirotehnikom bili dodatna snaga svome klubu. Najupečatljiviji dojam na utakmicama svojim glasnim navijanjem i pirotehnikom ostavili su 2000. godine u nezaboravnoj sezoni i seriji uspjeha za pamćenje, kada se klub nakon 5 godina po četvrti put vratio u treću HNL Zapad. Za kraj smo pustili najbrojniju i najpoznatiju navijačku skupinu u Istri, Pulske demone. Osnovana je 28. ožujka 1992. pred utakmicu hrvatskih prvoligaša Istre i Rijeke. Prije toga navijački pokret u Puli započinje još 1989. godine, kada je grupica navijača pod nazivom Dangerous Devils stvarala atmosfere u dvoranama, koji su bili redoviti pratioci pulskih gradina.
Danas, toliko godina nakon osnivanja, i dalje ostaju prepoznati kao zeleno-žuta snaga voljenog im kluba uz bezrezervno navijanje grlom i dlanom uz pomoć bubnjeva i zastava. Demoni su, kao organizirana skupina, prošli burna razdoblja, a upravo to ih je učinilo prepoznatljivim vjetrom u leđa koji danas puše sa sjevera.